Dobar dan i dobrodošli na moj kanal, na moju kanalizaciju. Danas ćemo naučiti kako odložiti ovo sa strane. A kad ga vidim u gradu me pomahnem i on nikad ne zna ko sam ja. To je lijepo. Evo je super pjesma, by the way. Ima ko neke mrme možda viška. Izviđači, djeca geometrije. Ja sam naručili samo jednu piscu, to nik će govori. Nemoj stat, nacrtaj. Zbor, kut, amfiteatar. Sam traži crtati jednu stvar. Djeca i škola, školska. Ne, ček prvo reći djeca. Ne pogađaš Ne, za dječji njih. vrtić. Dječji vrtić. Pa pokazuje ti koja su. Što? Stani negdje da skužim di smo, ako možeš igdje malo Sipa stati. si. Može. Kaj s muzikom? Snimaš video? A stale da što je snimam, da. Sportao sam kao H264 jer YouTube još ne podržava H265. Meni je to cool jer Steve preuzeo sam odmah cijelu misao. Ajmo dečki. Krenuo prema Zagrebu. Policija za napadačima još traga. Jedna pauza naputa, ne? Idemo u supermarket. Ne mesar, ja ne kužim kak sam doma, do koji kurac radim, do ne da mi se biti doma. Bolje ću doći doma u 2, a da sam krenuo iz kuće u 6, jer pogotovo kad sam imao u školu išao, jebate, mogu sam nakon škole odmah postati. Stvar ima pripremljen, jebate, kako nije služio. Surac je isto pametan. Ne, to kasni izlasci meni, to jedino mogu po ljeti. Now you're saying that you need me, babe. Right now, right now. Oh, now you're saying that you love me, baby. Right now, right now. Now you're saying that you need me, babe. Right now, right now. Što se radi dan? Živje, dobro.